Vodstvo Tuzlarije, a naš današnji gost je Faruk Ibrešimović, glasnik. Kada bi te neko pitao da u kratkim crtama ispričaš svoj život, šta bi rekao? Pa rekao bi da je to gorčina i tama, muka, bol, jeca, patnja. Je li to uvijek tako bilo? Nije. A koji je put onda do ovog sada? Do čega sada? Pa gdje sad? Sad sam na ivici provalio. Pa prije si pričao drugačije. Pa jesam pričao drugačije, ali sad je sasvim drugačije. Zašto? Pa valjda zato što se mnogo što se desilo protiv mene. Gdje? Pa živim u jednoj sredini gdje nema ljubavi. A u kojoj sredini ima ljubavi? Nema je nigdje. Pa je ljubav iluzija? Nije. A pošto je tako, sumnjam da će uopšte još... na ovoj zemlji uopšte još malo, pa da li će uopšte biti života? Tvoje pjesme govore drugačije. Govore o ljubavi, trebala bi da bude. Ali a što možeš reći o svojoj muzici? Jedan pokušaj koji nije uspio. Zašto? Jer pjevamo stvarima koje ljudi ne žele. Ne žele ljubav? Ne. Nego? Žele strast, otuženje, mržnju, novac, veličinu, snagu. Ti ne želiš to? Ja bih samo htio voljeti. Ništa više. A zašto si sebe nazvao glasnikom? Pa dobro, to pitanje se stalno ponavlja kako se sretne s nekim ljudima koji su te, od te strane ili radija i televiziji, zašto glasnik? Zašto? Pa zato možda što sam sebi sam to dao ime, što bi htio da kroz svoju bol, patnju kažem da je jedini smisao ljubav. Jel to ima veze s religijom? Pa sve je to povezano. Kako? Pa kako, ako čovjek nije moralan, kako može imati ljubav? A kroz moralnost postoji ta religija, ako nije religijska. Šta sad radiš u životu? Ništa. Skoro si u stvari prije negdje godinu dana napisao pjesmu koja ima stih Narod Jugoslavije, mjesto mača krvi, dobit ćete cvijet. Da, to je moja želja, ali to, toga nema ništa. Tad si vjerovao u to? Pa ja i danas vjerujem u to. Želim to. I vjeruješ? Da, ali vidiš šta se zbiva. Dobro onda da čujemo tvoju pjesmu opet sam. Ovo su bile Tuzlarije četvrti put za kanal FS3, Fatmir Alspović.